i dok zatvorenih očiju tragam po svojoj duši zbog zadanih ciljeva, na trenutak se prometnuh u odvažni i zvonki glas. Glas što jezdi u nemire svagdašnjice, glas što se igra sa stjenama, jer ne podnosi samoću ni prazninu zbilje. A zametnuti trag bih otkriti želio. I stalno se pitam, tko bi mogao zaprijetiti danas vlastodržcima? Tko bi ih mogao nazvati lašcima, poganima, podlacima? Mogu li to učiniti krotki i ponizni? Pitam se. Sokrat je govorio da nema koristi baviti se svemirom iznad sebe i drugima u okružce sebe, nego jedino što je neophodno je baviti se vlastitim svemirom u sebi samome i u sebi. Mi se trebamo baviti svojim razumom i njegovati vlastitu spoznaju svega što jest, a napose Boga, te učiniti veličinu srca i ljubavi, te uočiti veliku veličinu srca i ljubavi, koja je razlivena u našim srcima. Dakle, to je jedna ovako filozofska misao koja je u dosluhu svakako i s Hristom i sa spomenutim Sokratom, koji je govorio što koristi čovjeku da spozna, kaže, cijeli svemir ako nije upoznao svoje vlastito biće. A Krist je isto tako u tom smislu govorio što koristi čovjeku ako svijet cijeli spozna sebe, ne upozna ili sebe izgubi. Fra Mladen pjeva u pjesmi Granica snova, nego pusti srcu da ono shvati i uđe u prostore gdje ljubav kraljuje. Dakle, to je ljubav koja kraljuje u našem srcu i naravno ona se prelijeva onda iz našeg vlastitog srca u sva srca izvan nas i u sve prostore izvan nas i na taj način kraljuje i stvara civilizaciju ljubavi. Evo, na ovaj način mi bismo mogli zaista mnogo toga reći o stihozbirci i o svakoj pjesmi pojedinačno u ovoj stihozbirci, ali dopustite da ipak završim sa pjesmom koja mi se posebno dojmila. Ponekad mi strah nije stran pojam. Bude mi pokatkad mučno. Najmučnije mi bude kad oskudijevaju smislom. Također u pjesmi Krik stvarnosti pjeva. U redovima pasivnog mrtvila u zaboravljenom povijesnom viteštvu u negaciji dostojanstva, u plebiscitu osobnih stavova, u dinamici mase gdje se istina javlja kao fetiš, u nedostatku uma i srca gdje podzemlje vlada životom, toliko puta poželje učitelj da uđe u hram i sprevrta stolove. Vi se sjećate one zgode iz Evanđelja, kada je Isus ušao u hram i sprevrtao stolove, rastjerao one trgovce i rekao, ovo je hram molitve. On je ovom pjesmom zaista oživio cijelo Evanđelje i potaknuo nas na razmišljanje o učitelju koji uđe u hram i isprevrta sve stolove, pomrsi sve naše račune, pomrsi sve naše predodžbe i dile i slike i tako dalje, isprevrta da bi uspostavio jedno novo ravnovjesje u našem duhu i u našem životu. Ova stihozbirka zaista je u tom smislu proročkog i pjesničkog karaktera, jer kada je pročitamo, u nama stvara upravo ovaj osjećaj ravnovjesja duha, osjećaj radosti, smisla, liječi našu, ako hoćete, melankoliju i sve naše nevolje i daje nam zaista poticaj za život i stvaralaštvo
a to je poezija. Hvala lijepa. Dodir neba. Kjedoh prstima naštati život, al zagrlih drugu stijenu. Poželjeh pregršt iluzija koje me obradiše svojim sjajem i uđoh u bol i tugu što me otvoriše srce. Te pristupih vrtu želja gdje svaka ljudska duša zagrljaj treba. A duša mi osjeti čovjeka koje očuh u otpucaju svoga srca. Nakon svog prvijenca Put i sna, fra Mladen Evo dodiruje nebo. Objavljuje svoju drugu zbirku pjesama Dodir neba. Zbirku čine 4 ciklusa, Snovi svih ljudi s 15 pjesama, Radost buđenja s 13, Zov neba s 15 i Krik stvarnosti sa 17 pjesama. Ukupno nam zbirka donosi 60 pjesama. Ako je u svojoj prvoj zbirci fra Mladen ovijen snom sanjao javnosti podariti svoje lirsko razmišljanje i u tom dugo oklijevao, jer kasno je počeo pjevati, u ovoj u kojoj dodiruje nebo, fra Mladen je itekako odlučniji, izravniji, kao da se od svoga sna probudio, kao da je sunce obasjalo taj njegov sneni put i ohrabrilo ga. Svjestan da i drugi sanjaju, u prvom ciklusu ove zbirke Snovi svih ljudi, zaviruje u njihove snove, razgovara s njima, druži se s onim o čemu sanjaju. Pita se je li to možda Sizifov posao, krušiti tim nejasnim i zagonetnim i fantastičnim stazama. Ja je naš frater govorio, ovdje pravim digresiju u ovom trenutku, kako je sa svojim tatom išao kupiti cijena, padala kiša. I veli, ovo je Sizifov posao, a čača mu veli, nije nego moj, tvoj. Stoga zgrožen strahom, da mu život otputovao na mrtvačkim kolicima, svoju misao pretače u snih. Pri tome ga muče dvojbe, ali razgaljuju i krila mašte. Da mu poteče riječ i opet zastane da očuti tišinu spreman ništa ne pričati da bi iz nje čuo balovlje riječ. Snovima svih ljudi priča o ljubavi i vječnosti, želi dotaknuti nebesa, dodirnuti nebo. I tu je ta pjesma Dodir neba. Upiti smisao i osmijeh istine, zauzet će svoj životni stav i otkriti tajnu života. Tom pjesmom završava fra Mladenov prvi ciklus, stojeći pred sveopćom tajnom života. Dok u snovima svojim slušam šapat nebesa, duh mi dopire do srca života moga. I zagledak se i zagrlih tajnu života, što mi je donese dašak proljetne noći. U radosti buđenja govori o svom trudu shvatiti sebe i druge. Na putu mu stoji vlastita i licemjernost ljudi oko njega, a okiva ga isputava životna kabanica kojom se ogrnuo. No, želi i stremi nečem novom. Želi njemu prepustiti životno kormilo da bi sigurno zaplovio novim stvarnostima. Zato želi svoju darovanu slobodu podijeliti s drugima i u tomu vidi svu njenu moć, moć slobode. Na tom se putu trudi da ga život ne ukrade, da se može vratiti u svoje dječaštvo, u taj rezervat sigurnosti, da ga probudi veseli pjev tek jedne ptice, ali strah
da ga na putu k visinama ne sputa gravitacija. Zato se u sljedećim pjesmama boji straha, raduje onom danas, ne čekajući sutra da dodirne čaroliju i jednostavnost života. I opet će na samom kraju svog ciklusa poželjeti dječji osmijeh da bi izbjegao osjećaj straha. Ovdje me jako podsjetio na Frajanka, pokojnog Bubala i Crčkog potok. Ponekad mi strah nije sram, stran pojam. Bude mi pokatkad mučno, najmučnije me bude kad oskudijevaju smisl. Uplašim se osjeća kako nisam neke dobro došao. Bude mi žao skučenosti pojedinog srca i pomanjkanja hrabrosti da se uspostavi blizina. Danas. Ne čekaj sutra da kažeš nekome kako ti je važan. Ne čekaj sutra da bi otvorio svoje srce za ljude oko sebe. Danas je pravo vrijeme za to. Sada je samo ono što postoji. Samo ovo sadašnje može te podići visoko da otvoriš srce za brata čovjeka. Ljubavi nam nedostaje. A ona je plod i čin vjere. Gdje ona manjka, vlada nevjera. I nedostaje naše svjedočanstvo. Tamo onda vlada ono od jučer, iluzija o onome sutra. Tamo je važno ono što drugi od tebi zbori, a ne ono što jesi. Sjećam se još, dakle, unazad 10 mjeseci u pogovoru prve knjige, Don Ilija napisao kako trebam nastaviti donositi razmišljanja o tom boljem svijetu. Pa je to ja nastavio. Pa sigurno da mi svi ljudi tražimo taj bolji svijet. A on je uvijek tu, u blizini. On nije tamo negdje gdje mi mislimo da je tamo. Svi ga imamo. I trebamo se samo potruditi, prepoznati i u njemu voljeti sve ljude i jasno s njima se radovati. Taj svijet, kao što neki kažu, nije nestao, on postoji i tu je. Dakle, i svakim danom bi nam trebao biti bliži. I čovjek, prijatelj, pored nas bi nam trebao biti bliži svakim danom. Kako je moguće da nam bude bliži? Pa bliži je kad mir uđe u nas, kad budemo dodirnuti nebom. Evo, zato je i ova zbirka na neki način, dakle, dobila taj naslov. Vjerujem, dragi prijatelji, kako nas je ovdje okupila potreba za lijepom riječi, lijepim druženjem i sve ono lijepo što ide uz to. A što je to lijepo, pitamo se. I vjerujem da svatko od nas ima neki svoj odgovor na to. Kaže se, ljepota je u oku promatrača. A svi smo u toj ulozi. Dakle, svi volimo lijepo čuti, vidjeti, pa ponekad i reći. Neki su više, neki manje nadareni, ali bi se svi trebali puno više potruditi kako bi stvarno toga lijepoga bilo što više evo u našoj stvarnosti. Ja neću nikad prestati sanjati o jednom boljem svijetu i živjeti, pokušati živjeti taj bolji svijet i vraćati se iz njega donoseći, dakle, ono najbolje. Mi živimo u svijetu koji ima svoje zakonitosti. Taj svijet, nažalost, ne obazira se previše na srce, na dušu. Ovom svijetu bez Boga je to strano. Ovaj svijet ne voli suzu u oku, on je postao bešćutan. Taj svijet voli snažne, bešćutne ljude. U tom svijetu je jedino važno koliko imaš i koliko možeš kupiti. Ostale kategorije ga ne zanimaju. Dakle, ne zanima ga čovjek koji ima dušu i srce. A mi smo ovdje kako bi pokazali da ima ljudi koji razmišljaju drugačije. Dakle, mi živimo u jednom materialističkom, a kad kažem to, onda je to i bezbožnom svijetu, gdje fali, nedostaje ljubavi. A kad ljubavi nema, onda nedostaje i osmijeha.
prati osmijeh. I zato se on teško može sakriti kod čovjeka koji ima ljubav. Dakle, u smirenom srcu koji ima mir, prebiva i toplina pogleda i ljepota ugodne riječi, ja bih rekao tijek optimističnih misli. I jadna je svaka duša koja izgubi i dobrotu, i ljepotu, i ljubav, i kad se to izgubi, onda u stvarnosti više nemamo ljude, nego okolo kruže nakaze. Evo, tako sam ih nazvao, jer ovaj svijet ne mogu dati ništa što bi ga oplemenilo. To sam onda prepoznao u svemu. To sam onda prepoznao, ja bih rekao, u boji glasa, koja je nekad znao biti lijep i milovati. Dakle, demoni se ušuljaju i unište ljepotu glasa i donesu nemir. Ja pišem jer vjerujem u bolji svijet i probam taj bolji svijet donijeti u riječi. Dakle, probam ovoj stvarnosti podariti i osmijeh i lijepu riječ. Dakle, probam u sebi probuditi misli i sadržaje koji nam mogu donijeti mir. Jer meni je ljubav i put, i čežnja, i cilj. Na neki način vas, evo, u njezino kraljevstvo i pozivam po riječi. Dakle, jedino se u tom kraljevstvu može pronaći i mir i ispunjenje u svim dimenzijama. A ono je duboko u nama, samo ga trebamo probuditi. Dakle, trebamo se prije svega maknuti od sebeljublja, maknuti od oholosti, potrebno se naoružati nekim drugim kategorijama koje su zaboravljene, poniznošću, krotkošću. Dakle, puno je ljudi u ovoj našoj stvarnosti koji žele pokazati sebe. A dakle, svaki puta kad to učinimo, mi pokazujemo prazninu. Dakle, promašene egzistencije. U stvari, mi živimo u svijetu, možemo kazati za njega da je to jedna arena, puna gladijatora. I drugi su nam protivnici, takmaci, a njih treba poraziti. Dakle, u takvom svijetu i gladijatora i lavova teško se ostaje, ali je moguće. Evo, to su nam pokazala prva tri stoljeća naše kršćanske povijesti, a mislim i kasnije, jel'i? Možda smo zaboravili što imamo kao kršćani. Ako tražimo, dakle, da u nama zasija ego naš, taština, onda smo ušli u ozračje zla. Dakle, ja pozivam na onoga koji je došao među nas i kazao nam da imamo život, ne bilo kakav, u izobilju da ga imamo. I ako budemo se trudili njega pokazati, onda će i naše riječi nositi ljubav, nosit će dakako i osmijeh, a ljudi pored nas, dakle, bit će prigoda, pokazivanje i ljubavlja i čovjekoljublja. Evo, to je ono, dragi prijatelji, što me svaki dan pokreće. Ovdje smo, dakle, rekao sam kako bi pokazali svoja srca koja su izvorište i dobra i lijepoga. Hvala vam što ste došli pokazati svoje srce i da mi pokažete i da sam vam važan. Evo, sve vas nosim u svom srcu i Bogu zahvaljujem za vas živjeli i Bog vas blagoslovio.